Idemo po još detalje i uživo do Ljubljane. Gašper Lubej je u Državnom zboru. Reci nam, Gašper, šta je predviđeno ekspozeom? Kakvu Sloveniju vidi Janez Janša? Janez Janša je danas imao govor koji je bio dosta uopšten. Njemu preostaje 2 godine mandata do kraja. Dakle, on je iskoristio to preslagivanje unutar sadašnjeg saziva parlamenta. Marjan Šarec nije uspio da zadrži tu koaliciju 5 stranaka, čak 5 stranaka ljevog centra. I imao je vanjsku potporu ljevice, krajne ljevice, i na kraju se ispostavilo da to neće proći, ta politička kombinacija neće proći, i Janez Janša je iz pozadine, da tako kažem, tihom političkom diplomacijom uspeo da privuče u svoju kombinaciju 2 stranke dosadašnje koalicije. Prije svega zbog toga jer su se bojale da bi na novim izborima loše prošle. Janez Janša je zbog toga napravio neki minimalistički program svoje vlade, ne baš konkretan, i tu su i prve kritike ove nove opozicije. On kaže: imamo 2 godine, možemo raditi samo ono o čemu smo sasvim saglasni, gdje možemo odlučivati konsenzom. Sa druge strane, on obećava nešto malo konkretnije programske opredeljenja za 2 tjedna kad bude imenovana i njegova vlada, vrlo vjerovatno. Tada ćemo vidjeti koji su njegovi prioriteti, recimo što se tiče migrantske krize koja je sad aktuelna, što se tiče odnosa u regionu. Kao što je poznato, Janez Janša je imao prije izbora 2018. godine antimigrantsku agendu dosta jaku. Recimo, džambo plakati njegove stranke, sadržaj tih plakata je bio, recimo, zaštitit ćemo Sloveniju od migranata. Tu su bile i slike migranata kako prolaze granice i tako dalje. To je jedna stvar. On je saveznik Viktora Orbana unutar Europske narodne stranke i taj aspekt njegove politike bit će zanimljivo gledati. Sa druge strane, što se tiče regiona, pogotovo što se tiče odnosa sa Hrvatskom, Janez Janša je protivnik arbitražnog sporazuma, tako da on očekuje, ili njegova ideja je, da se opet pregovara, ali ne kaže konkretno na koji način, kako. Dakle, možda bi njegova neka varijanta bila da dozvoli ulazak, da tako kažem, dozvoli ulazak Hrvatske u šengensku zonu. To je njegov stav, jer on misli da je dobro da se granica, šengenska granica, ide prema jugu i da sa druge strane pokušava sa Hrvatskom da uspostavi neki dijalog, neke nove rješenja, ali pitanje je koliko je to realistično, pošto znamo da više decenija Slovenija i Hrvatska nisu napravile ništa po pitanju rješenja pitanja granice između 2 zemlje. Sa druge strane, što se tiče još programa, on priča o decentralizaciji Slovenije. Ono što je isto važno, kaže, demografsko pitanje je jako važno. Slovenija ima jednu od najstarijih populacija u Europi. Ideja je da se tu napravi demografski fond i da se privatizacijom, novcima iz privatizacije državnih poduzeća, puni mirovinski fond i tako u budućnosti da se isplaćuju penzije. Međutim, ovo ideja je već stara na neki način, već 10-15 godina stranke u Sloveniji u tome pričaju, ništa nisu napravile po tom pitanju, i ova sadašnja koalicija, lijeva, koalicija lijevog centra, je pričala o tome, međutim ništa se nije desilo, tako da opozicija će sad gledati šta Janša radi i na tom planu i na svim drugim planovima, a ono što je jedno od najvažnijih pitanja u sljedećih nekoliko mjeseci i do kraja 2022. godine kad budu novi izbori je kako će se pozicionirati ova lijeva opozicija. Da li će to još uvijek biti svađa koje su jedan od razloga da je Marjan Šarec podnio ostavku, ili će napraviti neki blok stranaka protiv Janeza Janše i opet ići na taj anti-Janša, takozvani efekt, koji je do sada bio uspješan, jer Janez Janša je vladao samo 2012. i 2013. godine, imao još 1 mandat između 2004. i 2008. godine. Hvala ti puno na ovim detaljima. Dakle, uživo iz Ljubljane, Gašper Lubej. Dakle, u Sloveniji se očekuje novi mandatar Janez Janša.